U općini Jelenje živi 390 osnovnoškolaca koji pohađaju osnovnu školu Jelenje Dražice, a nastava se održava u dvije identične zgrade udaljene 2 km. Jedna, ona u Dražicama, namijenjena je učenicima viših razreda, a druga u Jelenju učenicima od 1. do 4. razreda. Škole su izgrađene prije 45 godina. U zgrade se ulagalo u mjeri koja je bila samo potreba da se eventualno nekakve trenutne stvari i poprave i održe, a one se nalaze u stanju u kojem jesu, počeo do vanjske stolarije, sustava grijenja, do održanja unutrašnjih prostora, do naravno i nastavne opreme. Dakle, radi se o situaciji koja je ono zahtjeva doista jedno visok stupanj usuglašenosti i promptno zajedničko djelovanje na popravljanje situacije. Škole su danas u iznimno lošem stanju, imaju najniži energetski razred, a i funkcionalno više ne mogu zadovoljiti potrebe suvremenog obrazovnog sustava, istaknuo je ravnatelj Papić. Stoga se krenulo u realizaciju obnavljanja škole u Dražicama. U tijeku je rješavanje papirologije, a građevinski radovi bi trebali početi početkom 2017. godine. Sada smo u etapi projektiranja, znači Primorsko-goranska županija je naručila projektnu dokumentaciju, ugovoreno je projektiranje i ishodovavanje građevinske dozvole. Općina Jelenje Dražice je naručila geodetski elaborat, rješava imovinsko pravna pitanja i kad to sve završimo, nadamo se da će to biti ove godine, iduće godine bi krenuli u radove. Cijena projektne dokumentacije do građevinske dozvole iznosi oko 300.000 kuna. Predviđa se rekonstrukcija postojeće zgrade sa dogradnjom dodatnih učioničkih prostora i kabineta i drugih sadržaja i naravno izgradnja školske sportske dvorane, jer sadašnji prostor u kojem se odvija nastava tjelesne odgoja i kulture je više prostor nego što je dvorana. Biti će osiguran dovoljan broj učionica za održavanje nastave na jednom lokalitetu za sve razrede. U općini su istaknuli da na tom projektu rade od početka mandata, jer je škola, odnosno obrazovni sustav, njihov apsolutni prioritet. Besplatno smo organizirali sve udžbenike za osnovnoškolce, a osim toga, kako smo socijalno osjetljivi, dajemo i 500 kuna za naše prvašiće, jer želimo pomoći roditeljima za prvi dan škole. Ono što sam posebno ponosan, da smo napravili izuzetne kriterije izvrsnosti, tako da 1200 kuna dobiva svaki odlični student iz naše općine, odnosno 500 kuna najbolji srednjoškolci. Budu li poštovani planirani rokovi, učenici će u novu obnovljenu školu ući u rujnu 2017. godine.